U razdoblju duljem od četvrtine stoljeća, Prius je ostavio trajni trag na svijet kao prvi elektrificirani automobil masovne proizvodnje. Ovaj predvodnik budućih trendova stigao je u novoj generaciji, a u Europi je dostupan u plug-in hibridnoj verziji koju smo imali na testu. Ikonski klinasti oblik redizajniran je na petoj generaciji modela, te ima progresivni dizajn, ovaj put s vidnim sportskim elementima. Elegantna linija krova spušta se sve do stražnjeg kraja vozila, a ova decentna izmjena dodatno se ističe zato što je visina vozila u odnosu na prethodni model manja za 50 mm. Zahvaljujući većem međuosovinskom razmaku i manjoj duljini te kotačima promjera 19 inča, model je poprimio novi izgled nalik na kupe. Čiste linije i površine inspirirane su prirodnim protokom zraka, a vanjski oblici su optimizirani kako bi se poboljšala aerodinamična svojstva. Osim toga, oblik prednjeg i stražnjeg odbojnika posebno je oblikovan za glatki protok zraka oko automobila, uključujući elegantni stražni spoiler. U unutrašnjosti putnički prostor pruža spoj zabave i praktičnosti pri vožnji, a linije unutrašnjosti čiste su i elegantne. Kako vozaču, tako i suvozaču. Unutrašnjost se doima prostranom, a izrađena je od visoko kvalitetnih materijala, s posebnim naglaskom na dizajnerske elemente, koji dodatno ističu sportski duh modela. Svakako treba istaknuti optimiziran prostor za pohranu u putničkom prostoru, kako bi se bolje iskoristio prostor i dostupni kapaciteti. Prtljažni prostor je također veći, a zapremnina mu sad iznosi 284 litra. Od trenutka kad je prvi put plasiran na tržište 1997. godine, Prius je višestruko nagrađivan za svoju učinkovitost, ali ne uvijek i za performanse. Peta generacija Toyotine hibridne tehnologije donosi iznenađenje u tom pogledu. Hibridni sustav je sveukupno gledano bolji i pruža bolje iskustvo pri vožnji, veću snagu i veću učinkovitost. Zabavnije za vožnju jer pruža iznimno veliku snagu i ubrzanje. Ravnoteža i razina upravljivosti također su poboljšani zahvaljujući novoj generaciji platforme, koja donosi manju težinu i veću krutost, a to jamči veću stabilnost pri vožnji. Niže gravitacijsko središte doprinosi poboljšanju vozne dinamike i spretnosti. To je postignuto zahvaljujući tome što je baterija postavljena ispod sjedala, a spremnik goriva pomaknut niže i više prema naprijed u odnosu na prethodnu generaciju. Nadalje, kad govorimo o učinkovitosti, treba istaknuti i solarni krov koji također proizvodi struju, čime je ukupna učinkovitost povećana za više od 15%. Premda je Prius oduvijek bio privlačan, nova generacija posebno je elegantna. Ona slijedi pionirske korake svojih prethodnika i možemo reći da je posve drugačiji od drugih modela dostupnih na tržištu. U vremenima kada gotovo svaka marka traži nešto unikatno, Prius u tome svakako prednjači. Sve u svemu, riječ je o automobilu koji ima svoju cijenu, ali je izuzetno visoke tehnološke razine. Rezultat je to spoja performansi električnog vozila i praktičnosti najnovije hibridne tehnologije. Recimo tako, da doseg vožnje samo na struju iznosi 86 km, što je dovoljno za većinu vožnji tijekom dana. Za dulja putovanja ili kad punjenje nije praktično, nova generacija Toyotinog plug-in hibridnog sustava ima poboljšanu izlaznu snagu koja će vas pratiti na svim putovanjima.